Dana branitelja, odnosno 2 dana uoči Dana branitelja, da položimo vijence. Prije svega ovdje smo na grobu prvog hrvatskog predsjednika koji je prvi po 3 stvari koji će biti zapisan kao najveći državnik Hrvatske, jer je bio na čelu pokreta koji najjasnije izrazio ideju neovisne Hrvatske. Krajem 80-ih bio na čelu Hrvatske kad je međunarodno priznata početkom 90. odnosno početkom 91. I bio je na čelu Hrvatske kad je reintegrirana u svoje područje 2005. nakon Oluje. Znači prvi branitelj Hrvatske i najzaslužniji uz branitelje koji su položili život na oltar domovine. I neka i vječna slava i hvala. Nama ostaje da stavimo glave skupa, zasučemo rukave i osiguramo ljudima dostojan život dostojan čovjeka, da ljudi ne idu svakodnevno van. I to nam je zadaća. I zato sada moramo zasukati rukave, zaboraviti na prijepore i okrenuti se naprijed i sve raditi na dobrobit kako grada Zagreba, tako i Republike Hrvatske. Hvala vam lijepo.